Konsolidirani proračun Primorsko-goranske županije za 2020. godinu nominalno je najveći do sada i planiran je na razini od 1,32 milijarde kuna, odnosno za 388,5 milijuna kuna više nego u 2019. godini, rekao je župan Zlatko Komadina na današnjem redovnom susretu s novinarima. Koji još nije obuhvatio, jer su takvi propisi dvije naše uprave, Lučke i za ceste. Kad bi to dodali, onda je ona cifra što sam zadnji put spomenuo, oko 1,5 milijarde zone odgovornosti osnivača nas je tolika. Ukupno je u sustavu županijskih ustanova i škola zaposleno 6000 ljudi. 3200 u školstvu, znači osnovne srednje škole, učenički domovi koji smo mi osnivač, 2000 ljudi u zdravstvu. U samoj upravi, nakon preuzimanja državne uprave, 315 ljudi će biti. Preuzimamo ih 129. Bitno je istaknuti da se integriranjem Ureda državne uprave neće povećavati broj upravnih odjela. Ostaje ih 11 kao i do sada, s time da ćemo preimenovati sadašnji upravni odjel za imovinu u upravni odjel za opću upravu i imovinu, objasnio je župan Komadina. Nastavlja se ulaganja u pomorskom dobru, u nizu riba i luka. Nastavljaju se školski objekti u Matuljima u 2020. godini, odnosno 2021. je predviđena i medicinska škola i škola Marinić, znači u Viškovu. Predviđen je Platak sa dovršenjem sustava za sniženja i eventualno novom žičarom. Obnovit će se vozni park hitne medicine te centri za velike zvijeri i poljoprivredu u Staroj Sušici, dodao je župan. Naši prihodi su oprezni, realno planirani i očekujemo da u sljedećoj godini nećemo morati rebalansom smanjivati ničija prava i ničije proračunska sredstva. Ovo što je župan rekao, znači naš proračun u 2020. godini je planiran 388,5 milijuna kuna više nego zadnji rebalans u 2019. godini, odnosno na razini od 1,320 milijuna kuna. U 2021. godini proračun pada na 1,285, a u 2022. pada na 1,280 milijuna kuna. Parat je pojasnio da se proračun za 2020. godinu ne mijenja samo u opsegu, već i u strukturi, te da se udio za zdravstvo smanjuje na 37,1%, dok za obrazovanje raste i s 37,4% postaje dominantno u strukturi proračuna. Posljedica je to uključivanja plaća ustanova školstva u konsolidirani proračun, objašnjeno je.